Hvala vam naravno svima na pažnji, znam da se ovdje svi redamo ko na vrpci, da vam pomalo idemo na živce, ali postoje neke stvari koje treba reći. A ključna je da mi imamo čovjeka koji se danas sutra sprema baciti pod autobus neke ljude, konkretno Barbarića, Filipovića i koga god treba, da bi zaštitio sebe. Sjetite se kako jučer pokazao da ga ovoliko briga za afere koje pogađaju Hrvatsku. E pa ova nije tako. Zar iko u Hrvatskoj misli da najveći control freak kojeg smo ikada upoznali nije znao ništa o onome što se događa u HEP-u? Riba smrdi od glave, Andrej. I to je činjenica. Ovo što se događalo nije moglo proći bez Plenkovićevog znanja. I mogu se sada žrtvovati razni Barbarići, Filipovići i tko sve ne. Ali činjenica je da se dogodila šteta, činjenica je da se napravilo nešto što se nije smjelo dogoditi i činjenica je da je najodgovornija osoba za to Andrej Plenković. Ako neki dopis pošalje njegov intimus Frane Barbarić, čelnik HEP-a, ako ga dobiju Filipović, Milatić i tako dalje, zar itko misli da u sljedeća 3 mjeseca niko velevažnog Andreja Plenkovića nije obavijestio o tome što mu se događa u najvažnijoj državnoj kompaniji? Da joj prijeti milijunski gubitak i da postoji mogućnost da će viškove plina morati prodavati u bescjenje. Jer svakome ko imalo zna išta o tržištu plina, a to pitanje ipak nije toliko kompleksno da ga predsjednik vlade ne bi trebao razumjeti, zar itko misli da nije bilo jasno kakva je to šteta koja može nastati ako plinska skladišta budu puna i HEP bude plin morao prodavati na aukcijama? E pa to nas Plenković pokušava uvjeriti da se dogodilo. Da on ništa, ni o čemu nije znao. A niti jedan problem u ovoj zemlji ne može se riješiti bez njegovog znanja. Evo ja ću ovdje stati, poslije ćemo naravno odgovarati na vaša pitanja, a zamolio bih kolegu Bauka da kaže par riječi o drugoj temi koja je danas na dnevnom redu i aktualna, a tiče se izbornog zakonodavstva i ovog nakaradnog zakona koji se danas predlaže.